Profesor Gardašević, što bi zapravo, krenimo odmah od najgoreg mogućeg scenarija, mogla donijeti recimo zaposlenim u javnom sektoru ovako zamišljena uredba, odnosno sve ono što iz nje proizlazi? Ova uredba je sastavni dio, odnosno provedbeni propis zakona o plaćama u državnim javnim službama. Nju donosi, dakle, po ovlaštenju zakona vlada i u konačnici u najjačem u svojem obliku ona može dovesti do prestanka službe, odnosno radnog odnosa, putem redovitog otkaza o radu. Ukoliko službenik, odnosno namještenik u javnoj službi, ne ispuni uvjete učinkovitosti koji su propisani tom uredbom. Dakle, može dovesti do otkaza i to je ujedno i najjača posljedica iz ovoga zakona. Ja smatram da je u tom dijelu zakon o plaćama u državnim javnim službama neustavan i mislim da je vrijeme da se podnese prijedlog za ocjenu ustavnosti Ustavnom sudu Republike Hrvatske i da se ta odredba ukine. Naravno da svi koji rade u nekom tipu radnog odnosa moraju raditi svoj posao učinkovito i da nema spora oko toga da u slučaju da ne izvršavaju svoje radne obveze oni mogu dobiti otkaz. Međutim, ovdje je u pitanju mnogo ozbiljniji problem. Problem se sastoji u tome što kad gledamo recimo javne službe i znanost, dakle sustav znanosti visokog obrazovanja kojemu mi pripadamo ovdje, većina, radi se o tome da mi već imamo sustav kontrole učinkovitosti našeg rada, mi možemo dobiti otkaz kao i svi zaposleni u Hrvatskoj putem zakona o radu ukoliko ne ispunjavamo svoje obaveze. Možemo dobiti otkaz ukoliko ne ispunimo uvjete koji se od nas zahtijevaju prilikom napredovanja, odnosno zadržavanja određenog zvanja preko uvjeta koji su propisani zakonom o znanstvenoj djelatnosti, visokom obrazovanju i drugim provedbenim propisima. Ovdje se, ja bih rekao da se zapravo radi o jednom, da se koristim jednom starom, dosta poznatom sintagmom u hrvatskom društvu, zakon o opasnih namjera. Zato što ovaj zakon u biti uvodi jedan model kontrole učinkovitosti u javnim službama koji glasi ovako. Znači, zaposlenici u javnim službama podložni su kontroli učinkovitosti rada. Ukoliko nisu učinkoviti, mogu dobiti otkaz, a uvjete za otkaz, odnosno uvjete po kojima se može dobiti otkaz, propisuje vlada svojom uredbom. Taj otkaz će ocijeniti, odnosno opravdanost otkaza, odnosno ocjene ne zadovoljava uvjete, će ocijeniti čelnik ustanove koje pripada određeni zaposlenik ili osoba koju on ovlasti. Meni je zapravo potpuno nakaradno da u ovom društvu vlada, a ne zakonodavac, propisuje uvjete za otkaz. Čini mi se da se u ovom sustavu radi o jednom hijerarhiziranom obliku nadzora nad ljudima koji rade u javnim službama. Zastupno je većima, premda, kažem, cijenim napor i cijenim ideju da se honoriraju oni koji rade bolje, učinkovitije, a da se penaliziraju oni koji ne rade, na ovaj način to neće biti moguće u sustavu znanosti i što više rješenja koja se predlaže su kontra onih rješenja koje sama vlada kroz Ministarstvo znanosti i obrazovanja i mladih promjena. E sad samo ako mogu još jednu stvar, posebno iz drugog mojeg života znanstveničkog u obrazovanju, posebno je problematično zapravo što se iskazuje u samom zakonu o plaćama, se iskazuje zapravo normativno iskazivanje učinka i ocjenjivanja na razini pojedine institucije. Kad kažem normativno, cilja se određena distribucija pojedinih rješenja. Mi, evo Željko će se sad složiti sa mnom, ja sam potrošio glasnice i džonove cipela objašnjavajući nastavnicima u školama da ne bi trebalo normativno ocjenjivati pojedini razred, odnosno učenike. Drugim riječima, ako imate ustanove koje su u različitom stupnju učinkovitosti, različitom stupnju rada, od onih koji rade iznimno dobro do onih koji rade ne toliko dobro, onda zapravo, da tako kažem, postuliranje, nanošenje određene distribucije na različite ustanove nužno time činite veliku pogrešku. Da vam pokušam to objasniti, u našem sustavu, neću govoriti o svojoj instituciji, u našem sustavu postoje institucije, znanstvene institucije koje rade iznimno dobro, rade na europskom, interkontinentalnom, ako hoćete, području, imaju iznimne rezultate. Distribucija njihovih djelatnika, radnika koji tamo rade, ne može biti jednaka kao oni koji zapravo to ne čine ili čine u slabijoj mjeri. Drugim rečima, čini mi se da netko nije dobro promislio zapravo to što je ocjenjivanje i kako se vrednuje učinak, jer to se može učiniti na puno bolji način nego što je učinjeno učinak. Ovdje, da se nadovežem na Đorđa, zašto mislim da također ima elemenata protuustavnosti u cijelom ovom paketu zakona i uredbe, je u jednoj temeljnoj postavci koja mora karakterizirati svaku pravnu normu, a to je njezina izvjesnost. Znači, mora biti jasna, precizna, izvjesna. Zakon o plaćama, uredba, a vjerujemo da kasnije pravilnici koji će doći, su puni općenitih fraza
koje tek traže standarde ispunjavanja. Dakle, vi nemate u zakonu, dakle, zakon je primjerice rekao ocjene, ne znam, ajde reću od 1 do 5, da svi razumijemo. Jel? U uredbi se nigdje ne spominje koji su to elementi da se dobije 1, da se dobije 2, da se dobije 3, da se dobije iznimno uspješan. Mi svi koji smo u obrazovanju, pa u osnovnoj školi vi imate koliko posto vam ste uredili jedan test, mi studentima uvijek kažemo za prolaz vam od 20 treba 10 bodova, za 2, ne znam, 12, za 3 i tako dalje. Dakle, postoji neka izvjesnost. Vi ovdje ne znate na temelju kojih kriterija će neko nekoga ocijeniti sa zadovoljava, nezadovoljava i tako dalje. A da ne govorim, mogu sada, mogu i kasnije, o silnom tom nizu takvih jednih općenitih fraza. Dajte nam par primjera da krenemo. Da se... Evo, prva stvar je da se treba radnike poticati, dakle to će valjda ravnatelji raditi, poticati na znanstveno, dakle treba ih poticati na kvalitetno obavljanje rada i ukazivati na propuste i nepravilnosti. Što to znači poticati? Hoće li oni poticati na dnevnoj razini, na tjednoj, na mjesečnoj, na godišnjoj, individualno ih poticati, grupno ih poticati, slanjem nekih dopisa zaposlenicima. Što znači poticati zaposlenika na rad? Ja? Dakle, hoće li to biti neki motivacijski skupovi, ti će svi reći idemo bolje, a svi će reći hura, idemo. Mislim, što? To mi radimo cijelo vrijeme. Ne, ali onda kasnije vam isto tako se govori da se to treba na prikladan način voditi izvješće o nekim ocjenama, dakle onaj ko ocjenjuje vodi to na prikladan način. Neprikladan način za mene je jedno, za kolegu drugo, za njega treće, za nekog četvrto. Neko će to vrlo minuciozno pisati svaki dan. Došao je u 9, otišao tad, napravio je to. A neko će reći, ha bio je okej. Okay. Bio je dobar, nije bilo nikakvih problema, kuhao mi je kave ili kuhala mi je kave, znači što god sam tražio da mi fotokopira, to mi je napravila, znači to je okej. Okay. A neko će reći, no, ovaj drugi malo... Nije kuhao kavu. Nije mi kuhao kavu, ne znam, proturječi mi i tako dalje, pa evo, ja ga kao nadređeni ocjenjujem da to baš nije primjereno ponašanje.